Ovo je zgrada Name u ulici Maršala Tita u Mostaru, koja i nakon 21 godinu od rata predstavlja opasnost za sve građane. Svakim danom ta opasnost postaje sve veća. Zbog toga su građani mjesne zajednice Brankovac uputili pismo gradonačelniku Mostara Ljubi Bešliću sa zahtjevom da se, što je prije moguće, riješi problem velikog broja zgrada i objekata u ruševnom stanju u istočnom dijelu grada. Pismo je potpisalo 190 građana. Svi oni ogorčeni su dugogodišnjim nerješavanjem ovog problema i upozoravaju na nesreće koje su se u proteklom periodu dešavale zbog ruševnog stanja Name i brojnih drugih zgrada. Ovdje pogledajte samo kad pođete od mjesne zajednice Luka, pa pođete kroz Brankovac do Razvitka, pa možete sami ustanoviti na šta liči naša glavna ulica grada Mostara. Kad pogledajte situaciju da koliko se u zadnjih par godina zatvorilo objekata na glavnoj ulici, gdje sam i ja imao također, radio sam u jednom objektu na glavnoj ulici, sve je tu zatvarano. Jedan od razloga je naravno i upravo taj što se svakodnevno obrušavaju komadi i dijelovi zgrada upravo s zemlje i ovdje kod Luke. Narod ne želi da prolazi ovdje, jer stvarno strahuje. Naravno kao i moja djeca svakodnevno tuda prolaze, baš sam bio neki dan sudionik, znači kada se komad zgrade obrušio na auto, na vozilo čovjeka, čovjek jedni panic, nema kome da se obrati, šta mora da produži dalje, naravno. Neprestana je opasnost, non stop se urušava, čak sam ja jednom prilikom i auto pogriješio i parkirao i jedan element mi je pao na auto. Sreća pa je na auto, nije na čovjeka. Sjećam se vremena kada je jedan policajac poginuo od elementa koji je pao prije jedno 10 godina. Neprestana je opasnost i podhitno trebaju vlasti ovdje i policajci poduzeti sve potrebne mjere i radnje da se ovo riješi, bilo na koji način. Želio bih samo da upozorim gradonačelnika i oce da nakon 20 godina nešto učine za ovu stranu, jer situacija je stvarno, kao što vidimo, vrlo loša. Dok tamo vrše demolicije, prave zgrade iznova, mi ne smijemo djecu da pošaljemo, malte ne ni u školu, a pogotovo starije osobe kao što sam i sam, otići do tržnice da kupim nešto, prvo pogledam kakva su vremenska situacija, pa onda tek izađe. Pa bi ja još jednom apelovao na gradske vlasti da što hitnije zauzmu neki svoj stav, prije svega da zaštite nas građane. Brojni građani sa sjetom se prisjećaju kako je Mostar nekada izgledao, a u kakvom je stanju danas. No, bez obzira, najgore stanje je, kako kažu, da zgrada Name ostane ovakva kakva jeste. Hvala za ovu zgradu, vežu me uspomene, jer sam ovdje nekada išao u školu. Međutim, najžalosnije da ovakva zgrada, u ovakvom ruševnom stanju, već dugo vremena, sigurno nekih 25 godina, stoji, predstavlja jednu potencijalnu opasnost za sve građane, a sem toga je i ruglo za turiste i sve ono ostalo što stiže i obilazi. Ovo što se ovdje nalazi iza nas, ruševine, i njih par ko ima, to treba podhitno rješavati. Dakle, ili rušiti ili praviti nešto. Niz ruševnih objekata, počevši od objekta Razvitka, Alajbegovića kuće, zgrade bivše opštine, zgrade bivše Zemaljske banke, više djevojačke škole, postala su smetljišta koja prijete zarazom, obrušavanjem ruševnih dijelova i svakodnevno neposredno ugrožavaju život svih građana, a posebno djece. A ovo su učenici 4. osnovne škole koja se nalazi u blizini Name. Njihov put od kuće do škole podrazumijeva prolazak upravo kraj ove zgrade. Pa ja svaki dan prolazim ovu ulicu kako bi došla do svoje škole i svaki dan se sve više i više bojim da neki kamen ne bi pogodio ili da neki komad ne bi pao na mene i ugrozio život. Idem svako jutro ovom ulicom u školu, imamo velike probleme da nam se nešto ne bi srušilo i da ne bi došlo do posljedica. Ja se stvarno svaki dan sve više i više bojim za nas, za učenike i za starije osobe. A da se ne bi desila tragedija, potrebno je hitno rješavanje. Svjesni opasnosti, mještani su na ovaj način odlučili progovoriti glasnije kako bi se napokon iznašlo rješenje te sigurnost građana i djece stavila na prvo mjesto.
i nastavno osoblje 4. osnovne škole upozorava. Zgrada Name mora u što skorijem periodu imati rješenje. S djecom nam nekada proći tu, dosta djece živi u ovom području koje ide u našu školu, tako da svakako da ugrožava i zdravlje i život i ono što je najvažnije nekako prije svega ta bezbjednost. Možda je strancima i turistima zanimljiva lokacija za slikanje, ali sigurno da kvari, narušava sliku našeg grada koji je prije rata bio prepoznatljiv po ljepoti i po lijepim ulicama, po lijepim građevinama, tako da zasigurno da bi trebalo po to pitanje nešto raditi. Smatram da je ova zgrada zapravo svakodnevna prijetnja, jer učenici često govore da idu nekim obilaznim putevima kako bi došli u školu, često se ovi neki ruševni objekti urušavaju, tako da predstavljaju zaista prijetnju i za učenike i za starije građane. Podsjetimo, Federalna građevinska inspekcija još 2012. godine donijela je odluku o rušenju zgrade, ali nije dobila dozvolu od Komisije za nacionalne spomenike Bosne i Hercegovine i UNESCO-a. Po svemu sudeći, neophodno je što prije iznaći rješenje kako za ovu ruševinu, tako i za ostale, kako bi se konačno sigurnost građana stavila na prvo mjesto.